16 slijepih i slabovidnih studenata dobilo je stipendije putem Zaklade za školovanje slijepih Marko Brkić. 600 kuna mjesečno pomoći će im u studiju i usavršavanju, ali i prevladavanju zapreka o kojima njihovi kolege koji vide i ne razmišljaju. Unatoč slabovidnosti odlučili su srušiti zapreke do diplome. Ja sam inače prva osoba sa jednim teškim oštećenjem vida koja studira na ekonomskom fakultetu. Skijam za Hrvatsku paraolimpijsku skijašku reprezentaciju. Tri godine, znači, već skijam profesionalno. Trebaju nam i struke koje su odabrali. Studiram informatiku na Filozofskom u Zagrebu. Student sam treće godine pravnog fakulteta smjera javne uprave. Stipendija od 600 kuna mjesečno dobro će im doći za pomoć na koju studenti koji vide i ne pomišljaju. Imam jako puno literature na engleskom. Događaju mi se situacije da ja ponekad moram platiti nekoga da mi nešto pročita. Uz redovit studij imaju vremena i za društveni život. U slobodno vrijeme sviram u rock bandu Razlika. Radim mi kao DJ na... Znači imam DJ event u klubu studenta Filozofskog fakulteta. Snimit neki film, društveni život mladih slijepih osoba, pa ćemo vidjeti kako će to proći. Što nakon studija? Cilj mi je nakon fakulteta se zaposliti negdje u struci. Nadam se da će mi arapski jezik uz moje studije postati i profesija, jer bih voljela biti prevoditelj. Usprkos svim mjerama i zakonima, hoće li uspjeti u tome bez veze? Naš član Kruno dobio posao upravo tada kad je odvjetnik vidio njegovu izjavu na televiziji. Ne zaboravimo ih, stručni, svestrani i uporni, ove bi mlade ljude svaki poslodavac poželio.